Iznenada je promjene desile su se Zvijezdi 09 na sredini priprema za drugi dio sezone u prvoj ligi Republike Srpske. Srđan Sušić više nije trener fudbalskog kluba Zvijezda 09, a na njegovo mjesto upravni odbor imenovao je Tonija Karačića. Iskusni stručnjak je dogovorio saradnju sa upravom prvoligaša Republike Srpske do kraja aktuelne sezone. U nogometu stvari se događaju stvarno brzo. I mene su ljudi kontaktirali iz vodstva Zvijezde, gospodin Boris, i izložio mi neki program rada gdje iskreno ja znam kakvi su ovdje uvjeti, znam, imao sam priliku biti ovdje kad sam bio sa reprezentacijom, znam šta ovaj klub nudi, kakve mogućnosti za rad, projekat, iskreno to je meni dobar jedan izazov bio i dogovorili smo se sada do šestog mjeseca. Toni Karačić je dobro poznato ime u bosansko-hercegovačkom fudbalu, a pred njega su postavljena dva cilja, osvajanje Kupa Republike Srpske i plasman u Premier ligu Bosne i Hercegovine. Zvijezda 09 se nalazi na četvrtoj poziciji na tabeli prve lige Republike Srpske sa 12 bodova manje od vodeće grupe, ali pred njom je još 17 utakmica preko kojih će pokušati da dođe do šampionske titule. U nogometu skromnost samo važi za pobjednike. Znači, naša ambicija i ovog kluba uvijek mora biti visoka. Znači, u ovom trenutku to je plasman u Premier ligu i isto tako u polufinalu smo, jeli, kupa, napravit ćemo sve da prije svega odigramo kvalitetne utakmice, da podignemo nivo naše igre, a na takav način sigurno da se radujemo i nekom trofeju. Karačić širokobrižanin je u tri navrata vodio klub sa Pecare, te je u sva tri mandata ekipu odveo na evropsku scenu. Bio je selektor juniorske reprezentacije Bosne i Hercegovine, koju je od 2011. do 2018. godine vodio na 68 susreta. Posljednji angažman u Bosni i Hercegovini imao je u Posušju, koju je prije dvije godine spasio od ispadanja iz lige. Znači, stavio sam se na dispoziciju i pokušao ću apsolutno sve napraviti ovdje da napravim kvalitetan rezultat, a to je da pokušamo izboriti gore Premier ligu i također, kažem, ovaj klub stvarno daje mogućnosti prije svega infrastrukturom, na nama je ovamo normalno trenerima da pokušamo osigurati, a uvjeren sam da će to napraviti, nekakvu progresiju u radu kako individualno tako i cjelokupne momčad. Mislim da će Zvijezda sigurno puno kvalitetnije izgledati u nastavku ovoga projektnog dijela prvenstva. Zajedno sa Tonijem Karačićem u klub su stigli ljudi kojim vjeruje i koji će mu biti prvi pomoćnici, a to su Damir Crnjac i Saša Krupljanin, dok će za rad sa golmanima i dalje biti zadužen Saša Krsmanović.